Ja sam Davor Štimac, liječnik sam, predstavnik sam klinike za internu medicinu i Zavoda za gastroenterologiju Riječkog KBC-a. Završio sam jedan posao, bio sam ravnatelj kliničkog bolničkog centra i s tim poslom završio sam u 7. mjesecu. Nakon toga, mnogi su me ljudi pitali, često smo razgovarali o tome, eto, Rijeku bi trebalo poboljšati, kaže, uspješno si vodio KBC, zašto ne bi vodio i grad, to je isto tako veliki sustav. I eto, imao sam i sam želju da pomognem ovom gradu, mislim da imam puno ideja, da imam dovoljno iskustva i vjerujem da grad mogu učiniti boljim. Liječnici idu već dugo u politiku, mislim da jedan od razloga je što su liječnici skupina ljudi koji kao prvo mogu brzo donositi odluke, kao drugo razumiju širinu čitavog društva. Liječnici i u svojem osnovnom poslu susreću se sa problemima, ljudi pokušavaju im pomoći i mislim da je to jedan od glavnih razloga zašto upravo liječnici ulaze u politiku. Volite li više trčanje ili plivanje? Ujutro plivanje, na večer trčanje. Omiljeni dio Rijeke? Pa one gdje sam odrastao, znači Brajda, Belvedere. Knjiga ili film? Pa svakodnevno knjiga, recimo tjedno film, kino. Majica ili košulja? Košulja. Što radite kad ne radite? Pa kad ne radim, družim se s prijateljima, bavim se sportom, čitam. Ja bio sam glavni urednik Vala tamo 87. 88. Bilo je to lijepo vrijeme, mijenjali smo društvo, mijenjali smo navike ljudi, bili smo otvoreni, bili smo mladi, bili smo generacija koja je htjela živjeti u nekom boljem vremenu i u tome smo uspjeli. Bili smo kritični, imali smo energiju i mislim da tako nešto treba i danas, i Rijeci, posebno Rijeci. Gdje ste izlazili u mladosti? Rijeka, Dva Boda, Milde, Kont, Palah. Volite li više vina ili pivo? Pivo uopće ne pijem. Pop ili rock? Rock. Omiljeni riječki band? Pa ta je glazba, Fit, Ogledala grad. Palah ili Točka? Palah. Što vaša obitelj kaže na kandidaturu za riječkog gradonačelnika? Ne možete ući u priču o kandidaturi za gradonačelnika, a da se ne konzultirate, da ne razgovarate sa obitelji. Mi smo donijeli zajednički odluku da bi to bilo dobro, to podržavaju i moja supruga, i moja djeca, i moja mama, i puno mojih rođaka, prijatelja. Ušlo je u ovu priču da mi pomogne, jer i oni vide ono što vidim i ja, a to je želju za promjenom, želju da ovaj grad bude bolji. Imate dvoje djece, kakav ste otac? To biste trebali pitati njih, ali moj odnos sa djecom je vrlo, vrlo prijateljski. Mi se ponašamo kao da čitav taj život zapravo rješavamo neke zajedničke probleme. Ja im istina kao stariji pokušavam biti savjetnik, pokušavam im pokazati da ne čine greške koje sam možda ja činio u životu i da neke stvari spoznaju ranije. Što vas najviše može izbaciti iz takta? Jeste li nervozan tip? Ne, nisam nervozan. Što sam stariji, to me manje toga može izbaciti iz takta. Ne volim sporost, ne volim kada ljudi probleme ne rješavaju. Brz sam, volim da stvari... Volite akciju? Da, volim akciju, da. Volim da kada netko kaže da će nešto učiniti, učini to brzo i onako kako je rekao. Znači, volim kada ljudi drže do svoje riječi. Cijepljenje, da ili ne? Da. Marin Miletić ili Marko Filipović? Iva Rinčić i Davor Štimac. Je li s vama jednostavno surađivati? Sa mnom je jako jednostavno surađivati. Euro ili kuna? Kuna, danas za godinu dvije euro. I za kraj, kakav gradonačelnik želite biti? Dostupan, pristupačan, gradonačelnik koji će donijeti promjene, novu Rijeku, bolju Rijeku, Rijeku za svih. Hvala vam, vidimo se.
Bok. Vidimo se na izborima za mjesec dana. Izađite i glasajte za promjene, za novu Rijeku, bolju Rijeku.